Iza nas su lokalni izbori. Točnije, prvi krug lokalnih izbora, jer za dva tjedna predstoji drugi krug u kojem će se birati čelni ljudi pojedinih gradova i općina, te novi istarski župan. Da će izbori biti neizvjesni znalo se i prije, ali da će donijeti tolike promjene iznenadilo je mnoge. Najveća iznenađenja su Vodnjan, Buzet i Pula. Idemo redom. Za ekipu u Splitskoj ulici u Puli, gdje je sjedište IDS-a, bila su to sinoć neugodna iznenađenja. Ta je stranka u prvom krugu izgubila dva istarska grada, Vodnjan i Buzet, svoje dvije dosadašnje tvrđave. Najveće iznenađenje lokalnih izbora u Istri je Edi Pastrovikio, novi vodnjanski gradonačelnik, čija je lista osvojila većinu u gradskom vijeću i dogradonačelničku poziciju. U Buzetu veliki povratak Damira Kajina, koji se na ovim izborima pojavljuje na listi SDP-a i koji će se za gradonačelničku poziciju boriti s nezavisnim Dejanom Prodanom. IDS je u ovom gradu izbačen iz igre i prelazi u opoziciju. Za Pulu su mnogi pretpostavljali da će doći do drugog kruga, ali ne s ovakvim omjerom snaga. Glavna zvijezda pulskih izbora je Filip Zoričić, čija je nezavisna lista osvojila 4 vijećnička mandata, a on sam ide u drugi krug s osvojenih 18,26% glasova. Za IDS-ovu kandidatkinju Elenu Puh-Belči glasalo je 35% birača. No mnogo neugodnija stvar po vladajući IDS je to što prvi put nakon 20 godina više nemaju većinu u gradskom parlamentu, što znači da ako misle ostati na vlasti, moraju koalirati s nekim. IDS i partneri imat će 8 od ukupno 21 vijećnika, Možemo 4, SDP 3 i HDZ 2. Za razliku od prošlih izbora, IDS-ov kandidat za župana morat će u drugi krug. Predsjednik stranke Boris Miletić osvojio je 47%, a SDP-ov kandidat Daniel Ferić 21. No vladajući IDS zadržao je većinu u županijskoj skupštini. S partnerima imaju 23 vijećnika, SDP ih ima 7, Možemo 5, a HDZ 6. Što se tiče ostalih istarskih gradova, veliki uspjeh je stranka Možemo postigla u Pazinu, gdje njihova Suzana Jašić s gotovo 36% glasova ide u drugi krug s IDS-ovim Renatom Krulčićem. IDS je zadržao većinu u gradskim vijećima i gradonačelničke pozicije u Novigradu, Bujama, Labinu, Rovinju i Poreću, a SDP u Umagu.